Taman kad si Željko priča o statusu quo što se bodova tiče, Ana Šarbini odlučuje uzeti stvar u svoje ruke, točnije noge. Prošao je tamo Križman po lijevoj strani, pogriješio je čini mi se Radotić tamo prilikom jednog uklizavanja. Vidjet ćemo to vjerojatno u usporenoj snimci, a Ana Šarbini izveo mali slalom u 16-tercu Cibalije i mislim da mogu reći, ali evo i stručnjaka ovdje pa neka on kaže, evo dakle, te greške obrambenog igrača Cibalije, Sandi Križman prošao je po lijevoj strani, ubacio Anas Šarbini, izvozao Vinkovačku obranu i zakucao za svoj 13. ovo sezonski gol pod prečku vratara Buruća. Evo, rekli smo da nije bio Anas Šarbini tako aktivan, ali s jednim potezom je on pokazao koliko je kvalitetan. Nekako u cijelom drugom poluvremenu čini mi se puno aktivniji nego što je bio u onome prvom. Pa cijela ekipa je puno agresivnija i ne da Cibali da pređu centar i tu onda dolazi više do izražaja. Točku na i svog današnjeg nastupa stavio je Anas Šarbini, ali treba li reći na nesebičnu i fantastičnu loptu brata Ahmada Šarbinija. Pogledajte, lopta došla tamo sa desne strane, vidio je Ahmad Anasa koji je utrčavao u 16-terac, samo jedan dodir lopte i 2-0, gotovo je ovdje. Nakon 3 pokazana je sudačka nadoknada od 2 minute, dakle ovo je praktički u 92. minuti, 14. gol, ali treba reći da je i to posljedica toga što su vinkovački nogometaši pokušavali nešto prema naprijed, ne preopasno, ali otvorili su Riječanima dosta prostora.